Evo me na vrhu Učke. Ovdje sam na vrhu Učke koji se zove Vojak. Pogledajte, on je visok 1400 metara, a moj bicikl mora doći malo višlje zato što sam došao sa njim gore. Ono je tamo rijeka Jelenje, Gorski Kotar. Obišao sam skoro čitao Hrvatsku. Vozio sam od Umaga skroz preko Učke za istočnu Hrvatsku. Zatim prevezao sam centralnu Hrvatsku i sjevernu Hrvatsku. A zapadnu Hrvatsku, to jest Istru, davno sam prešao. Ostaje mi još jug Hrvatske. Ako Bog da, posluži me sreća i zdravlje, na proljeće planiram zagrliti Jadran. Znači, od Rta Savudrije vozit ću skroz do Prevlake, do mjesta Oštro, da zagrlim Jadran. Ovako ravno je Velebit i Lika. Moji korijeni su sa Velebita. Moj pradjed Ivo je tamo rođen. On je trbuhom za kruhom krenuo i u Bosanskoj Posavini rodio se moj djed Bono. A moj djed Bono je rodio mog oca Ivu, a moj otac Ivo rodio mene. Znači, sve išlo na cik-cak. Ivo Bono. Pogledajte kako lijepo izgledaju Kvarnerski otoci. To je bajka. Nije bitno ko si i odakle si, već kakav si čovjek. Pogledajte kako lijepo izgleda Istra sa Učke. Ovako ravno, vidite, to su Ambrioni. Istra, lijepa Istra. Ono tamo što se vidi, ono je Rovinj i crkva Svete Eufemije. Ono je Umag, enoga hotel Adriatic, Koper. Trst, nazire se Talijanska obala, Julijanske Alpe i Karavanke. Kako je to lijepo, milina.